29. i 30. rujna 1945. godine tisuće su ljudi napunile prostorije Zagrebačkog zbora, koji se tada nalazio ovdje, na Savskoj cesti. Bila je to jedna od najvećih političkih manifestacija nakon oslobođenja zemlje od fašizma. Na prvi pogled, radilo se o još jednom predizbornom skupu prije izbora za ustavotvornu skupštinu, na kojem je komunistička partija trebala učvrstiti svoju ratnu pobjedu. No ovaj skup ipak bio poseban. Tisuće ljudi nisu došli u Zagreb samo kako bi sudjelovali u predizbornoj kampanji, nego i kako bi potvrdile svoju krvlju izborenu nacionalnu ravnopravnost. Skup u Zagrebačkom zboru zapravo je bio prvi kongres Srba u Hrvatskoj. Radilo se o događaju koji je trebao imati historijski značaj, ali je do danas gotovo zaboravljen. U ovom ćemo videu stoga odgovoriti na 3 pitanja. Zašto su Srbi u Hrvatskoj uopće imali svoj kongres, što se na njemu odlučilo i zašto, iako je bio najavljen kao prvi, do drugoga kongresa ipak nikad nije došlo. Na ta pitanja ne možemo odgovoriti ako na kongres Srba gledamo kao na izolirani historijski kuriozitet. Moramo sagledati širi kontekst hrvatsko-srpskih odnosa tijekom i nakon Drugog svjetskog rata. Što su hrvatski Srbi uopće htjeli postići kongresom? Zašto su hrvatski komunisti tome bili spremni udovoljiti? I kako je komunistička partija željela osigurati nacionalnu ravnopravnost Hrvata i Srba? Tema je kompleksna, ali vjerujem da ju možemo obraditi. Za srpski narod u Hrvatskoj 4 godine rata značile su i 4 godine genocida. Ustaški je režim u NDH pokušao u potpunosti uništiti hrvatske i bosanske Srbe, kao što je gotovo posve uništio i domaće židovske i romske zajednice. Ustaški teror nad Srbima u Hrvatskoj počeo je odmah po osnivanju NDH 10. travnja 1941. Prvi masovni zločin dogodio se već 28. travnja iste godine. Tog je dana u Gudovcu kod Bjelovara ubijeno oko 190 srpskih civila. Zločini su nakon toga postajali sve češći i masovniji. Do sredine ljeta 1941. Ustaše ubijaju stotine srpskih civila diljem Korduna, Banije, Like i Hercegovine. U proljeće 1941. ustaški režim otvara i prve logore smrti. Jadovno u okolici Gospića i Slanu na otoku Pagu. U takvim okolnostima nije trebalo dugo čekati na početak oružanog otpora. 27.7.1941. srpski seljaci u istočnoj Lici podigli su ustanak, nedugo nakon što je ustaška ekspedicija u tom kraju pobila 290 nenaoružanih civila. Ustanak je nešto ranije već izbio u zapadnoj Bosni, a uskoro će se proširiti diljem Hrvatske i BiH. Jedan akter ipak nedostaje u cijeloj ovoj priči. Kad god pričamo o otporu ustaškom režimu, uglavnom spominjemo partizane, koje je organizirala Komunistička partija Jugoslavije, KPJ. KPJ je pozivala na otpor od samog početka rata u Jugoslaviji, a u lipnju 1941. organizirala je i prve oružane odrede. No ustanak srpskih seljaka u ljeto 1941. bio je spontan. Komunisti su u njemu igrali određenu ulogu, ali ga nisu u potpunosti kontrolirali. Za tu je slabost postojao vrlo jasan razlog. Komunistička partija je prije rata imala svoju bazu u gradovima, a većinu njenog članstva činili su radnici. Ustanak je započeo u ruralnim, gospodarski zaostalim krajevima, gdje komunistička partija prije rata nije uživala pretjeranu podršku. Osim toga, komunisti su prije rata stavljali veliki naglasak na nacionalno oslobođenje Hrvata u Kraljevini Jugoslaviji, koju su smatrali velikosrpskom tvorevinom. Pitanje statusa Srba u Hrvatskoj je do 1941. ostalo na marginama komunističke teorije. S osnivanjem NDH i izbijanjem ustanka u većinski srpskim krajevima Hrvatske i BiH, komunisti su se našli u čudnoj situaciji. Ako su htjeli ovladati ustankom, morali su nešto ponuditi srpskim ustanicima, ali da istovremeno od sebe ne odbiju ni Hrvate. Komunisti su Srbima odmah počeli garantirati jednakost u budućoj poslijeratnoj Jugoslaviji. U početku bez iznošenja konkretnih detalja, ali i to je bilo dovoljno. Do kraja 1941. komunisti su uspjeli dobiti naklonost većine srpskih ustanika u Hrvatskoj i počeli su formirati pravu partizansku vojsku. S druge strane, komunistima je bilo jasno da, ako žele pobijediti, pokret otpora moraju proširiti i na Hrvate. Prvi potez u tom smjeru moralo je biti zaustavljanje osvetničkih zločina ustanika nad hrvatskim i muslimanskim civilima, koji su slijedili u jesen 1941. Nakon što je KPJ ovladala ustankom u Hrvatskoj, broj takvih zločina se drastično smanjio.
No Hrvate se i dalje trebalo uvjeriti da Jugoslavija nakon partizanske pobjede neće ličiti na predratnu kraljevinu. I Srbima i Hrvatima morala se osigurati neka vrsta nacionalne ravnopravnosti. Konačno rješenje tog problema ponudilo je Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Hrvatske, ili skraćeno ZAVNOH. ZAVNOH je bio svojevrsni partizanski parlament i na svojem je 3. zasjedanju donio jedan od svojih najbitnijih dokumenata – Deklaraciju o osnovnim pravima naroda i građana demokratske Hrvatske. Prva točka deklaracije bila je vrlo jasna i glasila je: Hrvatski i srpski narod u demokratskoj Hrvatskoj potpuno su ravnopravni. Tom je deklaracijom ZAVNOH osigurao da će poslijeratna Hrvatska, kao dio Jugoslavenske federacije, biti nacionalna država dvaju naroda, Hrvata i Srba iz Hrvatske. Hrvatima i Srbima je time bila osigurana potpuna ravnopravnost na teritoriju čitave Hrvatske. Kada se ZAVNOH 1945. godine doselio na Markov trg i preimenovao u Narodni sabor Hrvatske, došlo je vrijeme da se obećanja iz deklaracije ispune i u stvarnosti. Hrvatska je 1945. godine bila zemlja u ruševinama. Stotine spaljenih sela, srušene škole, mostovi, uništene ceste i tvornice. U dijelovima zemlje vrebala je glad. Najviše su stradali etnički miješani krajevi, naseljeni Hrvatima i Srbima. Ustaški je teror sada bio zaustavljen, ali pitanje hrvatsko-srpskih odnosa ostalo je aktualno. Vrijeme je za malo statistike. Krajem rata Srbi su činili oko 14% stanovništva Hrvatske, ali među hrvatskim partizanima Srba je bilo više od 25%. U jesen 1945. Srbi su činili čak 35% članova KPH, Komunističke partije Hrvatske. Rukovodstvo KPH željelo je pridobiti što više Hrvata za partiju i vojsku kako bi izbalansiralo njihovu etničku sliku, ali nije ni htjelo ni moglo od sebe odbiti hrvatske Srbe, koji su gotovo posvuda bili nadprosječno zastupljeni. Ustaški genocid je Srbe natjerao u pokret otpora, te su oni do kraja rata ostali njegov oslonac. Sada, nakon rata, su tražili svoja obećana nacionalna prava. Neki elementi nacionalne ravnopravnosti bili su uvedeni još tijekom rata. Primjerice, u partizanskim školama sa srpskom većinom učenika trebalo se koristiti ćirilično pismo, koje je ustaški režim zabranio još 1941. Osim toga, obnovila se i kulturna djelatnost, osobito preko Srpskog kulturnog društva Prosvjeta, osnovanog 1944. Ali bilo je jasno da srpski narod u Hrvatskoj treba dobiti svoje političke zastupnike. U tu je svrhu još 1943. bio osnovan Srpski klub vijećnika ZAVNOH-a, ali njegova je uloga nakon oslobođenja zemlje polako počela slabiti. Prvi kongres Srba u Hrvatskoj trebao je popuniti tu prazninu i izabrati nove predstavnike srpskog naroda u Hrvatskoj. Komunistička partija je krajem ljeta 1945. počela s njegovom organizacijom. Po svim selima i gradovima sa značajnim brojem Srba počeli su se organizirati zborovi, na kojima je trebalo izabrati delegate za Zagreb. Ali više od toga, dokazati da hrvatski Srbi čvrsto stoje iza politike KPJ-u. Jer Kongres Srba nije trebao biti samo dokaz njihove nacionalne ravnopravnosti, nego je trebao odigrati ulogu i u predizbornoj kampanji za izbore za Ustavotvornu skupštinu Jugoslavije. Ti su izbori bili predviđeni za studeni, novembar, jedva mjesec i pol nakon kongresa u Zagrebu. Komunističkoj partiji je bilo bitno da na tim izborima ostvari veliku izlaznost i uvjerljivu pobjedu. Izbori 1945. zapravo su bili referendum o budućnosti Jugoslavije. Za komuniste ili protiv njih. Za republiku ili za monarhiju. Za revoluciju ili za povratak na staro. Iako je KPJ tijekom rata učvrstila svoj položaj među Srbima u Hrvatskoj, dio njih je i dalje priželjkivao povratak prognanog kralja Petra II. Karađorđevića. Tu nostalgiju je trebalo podhitno zaustaviti. U tome je Kongres Srba također trebao pomoći. Kongres je konačno održan 29. i 30. rujna 1945. Prema nekim procjenama, u Zagreb je tih dana stiglo oko 30.000 ljudi. Dijelom su to bili izabrani delegati, ali većim dijelom obični ljudi koji su došli sudjelovati na manifestacijama. Glavni dio kongresa održao se u hangarima nekadašnje remize na Savskoj cesti, gdje se danas nalazi Tehnički muzej Nikola Tesla.
Čitav je prostor bio ukrašen zastavama, plakatima i transparentima u čast Titu, partiji, Jugoslavenskoj crvenoj armiji i federalnoj Hrvatskoj. Među počasnim gostima kongresa nalazio se čitav politički vrh Republike, uključujući predsjednika Narodnog sabora Vladimira Nazora i predsjednika Narodne vlade Hrvatske, Vladimira Bakarića. U prvim su redovima sjedili i delegati iz Srbije, Crne Gore i BiH, ali i predstavnici Sovjetske crvene armije. Govori na kongresu su imali nekoliko lajtmotiva. Prvi je bio onaj o garanciji jednakosti Srba u Hrvatskoj. Vladimir Bakarić je izjavio: duboke promjene dogodile su se u toku prošle 4 godine. Mi nećemo nikada dopustiti da itko od hrvatskog naroda stvori instrumenat za stvaranje krvavog gubilišta ili tamnice za Srbe u Hrvatskoj. Mi ćemo tim putem nastaviti. Mi smo već porazili glavne neprijatelje i mi ćemo poraziti svakog onog koji bi htio da nas razjedini. Drugi je motiv bilo bratstvo hrvatskog i srpskog naroda, stvoreno tijekom narodno-oslobodilačke borbe. Ministar u hrvatskoj vladi, Stanko Opačić-Ćanica, u radio prijenosu je izgovorio: Srbi su svjesni da ih u Zagrebu čeka bratski hrvatski narod, koji je mrzio okupatora, kao i mi, čeznuo za slobodom i borio se za slobodu. Očekuju nas porodice braće Hrvata, koje je isti krvnik u masama streljao u Maksimiru, koji su mučeničkom smrti svršavali svoj život po zagrebačkim kazamatima. Mi ćemo još jednom potvrditi svoju veliku ljubav prema našoj dragoj domovini Hrvatskoj, prema Demokratskoj federativnoj Jugoslaviji, bratskoj zajednici ravnopravnih naroda. Toga dana će se čuti još jednom muška riječ srpskog naroda, koji će još jednom podvući da u njegovim redovima nema mjesta šovinistima, razbijačima srpskog jedinstva i huškačima na bratski hrvatski narod. I konačno, okupljeni se narod pozvalo da ne vjeruje protjeranom kralju i predratnim političarima, nego da na skorim izborima glasa za republiku i revoluciju. Da citiramo potpredsjednika hrvatske vlade, Dušana Brkića: kada smo bili u najtežem položaju, otkako istorija pamti, kralj je pobegao. Kada su nas na hiljade mučili i ubijali, kralj je rekao mirovati i čekati. A kada smo u beskompromisnoj borbi stekli priznanje i divljenje čitavog sveta, kralj je i dalje bio najverniji saradnik okupatora. A sada, posle oslobođenja zemlje, kada je u toku izgradnja, kralj je protiv tekovina oslobodilačke borbe. Kralj je protiv zemlje i naroda i radi sve za svoje mračne ciljeve. Zbog svega toga, srpski i hrvatski narod je protiv kralja, a za republiku. Najbitniji praktični dio kongresa trebao je biti izbor novog političkog rukovodstva hrvatskih Srba, takozvanog glavnog odbora Srba u Hrvatskoj. Glavni odbor je trebao funkcionirati u sklopu Narodnog fronta, široke koalicije stranaka i organizacija pod čvrstom kontrolom komunističke partije. Ali njegova stvarna uloga zapravo nije bila sasvim jasna. Duško Brkić je ovako pokušao opisati svrhu glavnog odbora. Glavni odbor je rukovodstvo organizacije jedinstva srpskog naroda u Hrvatskoj, stvorene i izrasle u oslobodilačkom ratu. Srpski narod u Hrvatskoj bit će ujedinjen preko svog glavnog odbora u ostvarivanju predstojećih političkih, ekonomskih i drugih zadataka. Što je to točno trebalo značiti, nije sasvim jasno. U teoriji, glavni odbor je trebao koordinirati rad srpskih kulturnih institucija i agitirati za provedbu političke linije partije među srpskim seljacima. U praksi, vidjet ćemo uskoro. U svakom slučaju, delegati su na kongresu izabrali 321 predstavnika Srba za glavni odbor. Na čelo glavnog odbora je došao 7-člani sekretarijat, predvođen Radom Pribičevićem i već spomenutim Duškom Brkićem i Stankom Opačićem. Kongres je završio 30. rujna. Njegov je finale bio povezan s velikom predizbornom skupštinom, koja se u večer istoga dana održavala na trgu Bana Jelačića. Na toj je skupštini, pred nekoliko desetaka tisuća ljudi, uključujući delegate s Kongresa Srba, Josip Broz Tito bio proglašen za nositelja izborne liste Narodne fronte grada Zagreba. S time je Kongres ispunio svoju svrhu. Izabrano je novo vodstvo Srba u Hrvatskoj, potvrđeno je bratstvo s hrvatskim narodom i KPJ je osigurala podršku za izbore. Prvi Kongres Srba je bio gotov, ali do drugog ipak nikad neće doći. Zašto? Nakon što je bio izabran na prvom kongresu, glavni odbor Srba u Hrvatskoj je razvio svoju kulturnu i političku djelatnost. Pa ipak, do sredine 1950. godina je u potpunosti nestao. Teško je točno odrediti zašto je glavni odbor prestao djelovati ili zašto nikada nije bio sazvan drugi kongres Srba u Hrvatskoj. Srpski nacionalisti danas u tome vide dokaz antisrpske politike jugoslavenskih komunista.
No teško da je stvar u tome. Komunistička partija Hrvatske nije odbacila ideju nacionalne ravnopravnosti Srba i Hrvata sve do njenog pada s vlasti, 1990. godine. Ustav Narodne Republike Hrvatske, usvojen 1947. jasno je navodio da su, citiramo, Srbi u Narodnoj Republici Hrvatskoj ravnopravni s Hrvatima. Nešto slično je 1974. potvrdio i novi Ustav Socijalističke Republike Hrvatske. Hrvatska je tada bila definirana kao nacionalna država hrvatskog naroda, država srpskog naroda u Hrvatskoj i država drugih naroda i narodnosti koje u njoj žive. Ta je definicija ostala na snazi do ustavnih promjena 1990. godine, kojima su Srbi u Hrvatskoj izgubili svoj specifičan status i bio im je dodijeljen status još jedne u nizu nacionalnih manjina. Što se onda dogodilo sa glavnim odborom, prosvjetom i drugim srpskim nacionalnim institucijama u Hrvatskoj? S jedne strane, čini se da su nastradale kao usputne žrtve širih političkih promjena u Jugoslaviji. Kao prvo, 4 od 7 članova rukovodstva glavnog odbora Srba u Hrvatskoj našlo se na krivoj strani sukoba Tito-Staljin, koji je započeo 1948. godine. Bili su to ministri hrvatske vlade Duško Brkić, Rade Žigić i Stanko Opačić, te urednik novina Srpskog kulturnog društva Prosvjeta Bogoljub Rapajić. Ova je četvorka uhićena 1950. godine i poslana na Goli otok pod optužbom za protunarodno djelovanje, odnosno simpatiziranje Sovjetskog saveza. Glavni odbor se tako našao praktički obezglavljen i osuđen na polagano propadanje. Osim toga, Jugoslavija je nakon prekida sa Sovjetskim savezom počela stvarati vlastiti politički model, koji se razlikovao od sovjetskog uzora. S razvojem novog modela socijalističkog samoupravljanja, stare su organizacije, one osnovane tijekom ili nakon rata, počele gubiti na važnosti. To se nije dogodilo samo srpskim, nego i hrvatskim nacionalnim organizacijama. Hrvatski pandan srpskoj prosvjeti, organizacija Seljačka sloga, također je počela slabiti tijekom 1950-ih. Isto se dogodilo i s Hrvatskom republikanskom seljačkom strankom, koju je KPJ osnovala tijekom rata kako bi privukla hrvatske seljake. HRSS je imala ulogu sličnu onoj glavnog odbora Srba u Hrvatskoj, ali 1950. u potpunosti raspuštena. Državne su vlasti smatrale da za novim kongresom Srba više nema potrebe, a s vremenom su na njega zaboravili i sami Srbi u Hrvatskoj. I to je to. Pomalo antiklimaktično, ali što se može. Pitanje odnosa Srba i Hrvata nakon 1940. godina zapravo i nije pretjerano dobro istraženo, iako je ostalo aktualno tijekom čitavog postojanja socijalističke Jugoslavije. Neke srpske i hrvatske kulturne institucije, poput Prosvjete ili Matice Hrvatske, nakratko su odigrale ulogu tijekom Hrvatskog proljeća, 1971. godine, a pitanje statusa Srba u Hrvatskoj ponovno je postalo goruće tijekom raspada Jugoslavije 1990-ih. Ali to su sve teme za neki drugi put. Ovo je bila priča o jednom gotovo zaboravljenom događaju od prije 80 godina i tome kako se tada, nakon krvavog svjetskog rata, u Hrvatskoj pokušala osigurati nacionalna ravnopravnost i trajni mir. Nadamo se da vam se video svidio. Ako želite saznati nešto više o kongresu, do 30. rujna 2025. možete posjetiti izložbu posvećenu njegovoj 80. godišnjici u Srpskom kulturnom centru u Preradovićevoj 21 u Zagrebu. Izložba je otvorena radnim danom od 8 do 20 sati i potpuno je besplatna. Ako vam se inače sviđa što radimo i kako radimo, pretplatite se na naš kanal, stisnite like, a možete nas podržati i malom donacijom preko linkova u opisu. Vidimo se uskoro.